cijene kada je osobni stan u centru Zagreba. Je li to sukob interesa, ukazuje li to na povjerenstvo? Reći ću vam ovako, jako mi je žao i jučer sam čitao intervju od bivše predsjednice povjerenstva za sukob interesa i rekao sam i kad je ta točka bila aktualna, jako mi je žao što je došlo do te smjene. Domovinski pokret je bio protiv smjene predsjednice i protiv bivše povjerenstva jer smo smatrali da radi dobro svoj posao. Sa tim zadnjim izmjenama po nama došlo je do devastacije jednog od rijetkih ureda u ovoj državi koji je radio dobro svoj posao, koliko god nama bio kao dužnosnicima nekad naporan, ali je dobro radio svoj posao i nije gledao kroz prste. I volio bih vam reći da bi trebalo njima prepustiti da cijelu stvar istraže i na kraju upoznaju nas mjerodavno sa svim detaljima i o tome što je trebalo napraviti, što nije trebalo napraviti, kako se trebalo postaviti i imali tu elemenata moralne ili pak kaznene odgovornosti. Nažalost, bojim se i ne želim biti nepravedan prema novim članovima samog povjerenstva, ali imam zebnju i sumnju da u objektivnost samih nalaza, ne ulazeći u meritum stvari, jer nemam dovoljno podataka da bih vama ja sad odgovorio u smislu je li zakon prekršen ili barem je li iz moralnih nekakvih aspekata riječ o sumnjivoj raboti.